Hvala vam lijepo. Dakle, u kontekstu rata u Ukrajini i agresije Ruske federacije na Republiku Ukrajinu, ali jednako tako i u kontekstu Domovinskog rata, ono što želim danas reći, a to je detektirati stanje hrvatske nacije koja je, poglavito u kontekstu Domovinskog rata, doživjela jednu retraumatizaciju svih onih osjećaja, tegoba koje je proživljavala i nažalost kojim smo se suočavali tijekom 90. godina. Jedino normalno na što pozivam i premijera i hrvatsku vladu da se obrate hrvatskom narodu, ovim ljudima što u panici kupuje jod po ljekarnama u Hrvatskoj i da im vrate toliko potrebnu vjeru, sigurnost u sebe, u hrvatsku državu, u hrvatski narod, u sve hrvatske građane. Mislim da je to što se tiče internih stvari, unutarnjih poslova u Republici Hrvatskoj jedna ključna stvar u ovom momentu kako bi probudili onu vjeru i nadu u svoje zajedništvo koje smo imali, koje nas je uvijek krasilo u svim teškim vremenima, a složit ćemo se da je ova prijetnja koja nam se nadvija nad glavom definitivno jedna od tih. Nažalost, jednako tako smo svjedoci da tog liderstva u Hrvatskoj izostaje i nažalost po ovim mnogobrojnim krizama svjedoci smo da se s tim krizama zapravo nema tko boriti na način koji bi garantirao slobodu, suverenost, neovisnost, sigurnost, sve ono što se vrlo često kroz klišeizirane izjave čulo u medijima, međutim kad se trebalo stupiti u akciju u Zagrebu prigodom potresa, vidimo i danas razrušene zgrade na Banovini, kad je trebalo pristupiti akciju se demografskog sloma, vidjeli smo da su ostale samo puke riječi. Samo jedan primjer ću danas istaknuti koji mislim da će vam dovoljno govoriti u prilog tome koliko nam je nasušno potrebno odlučnost i liderstvo, to je primjer robnih zaliha. Dakle, nužno je bilo revidirati aktualno stanje robnih zaliha, proširiti paletu proizvoda koje se obuhvaćaju i koje se uvrštavaju u same robne zalihe i naravno iz aspekta ugroze koja prijeti ne nužno, ako hoćete, ni nuklearnim ratom, dovoljno oštećenjem nekakve ili jedne od nuklearnih elektrana na području Ukrajine, država se morala i mora pobrinuti za sigurnost svih naših građana. Nažalost, robne rezerve su u jednom katastrofalnom stanju i o tome vam najbolje govori u prilog jedna činjenica na tragu svih ovih kriznih momenata koje smo imali, a to je da u Hrvatskoj nije imenovan i Hrvatska nema ravnatelja robnih rezervi već na današnji dan, drugi, treći u pitanju. Dakle, od 2.6. kada je gospodin Juzbašić podnio ostavku, Hrvatska nema ravnatelja robnih rezervi. Apsolutno pozivam vladu da podhitno reagira. Bili smo nespremni za Zagreb i potres u Zagrebu, bili smo nespremni nakon potresa i jesmo i dan danas na Banovini, nespremni za demografski slom, nespremni za energetsku krizu, ne možemo si priuštiti u ovom kritičnom trenutku biti nespremni za ratna događanja u Ukrajini, jer će tu posljedice te nespremnosti biti puno, puno gore nego što su bile nakon ovih trauma, odnosno katastrofa prirodnih koje su se događale. Hvala lijepo. Osnovni problem Hrvatske države je korupcija. Korupcija je onaj crv koji rastače hrvatsko društvo, koji smanjuje operativne sposobnosti Hrvatske države, odnosno sustava koji čini državu. Upravo sve ove krizne točke o kojima sam govorio to zorno pokazuju. Možete pričati koliko god hoćete lijepo, možete izgledati lijepo, možete se družiti sa čelnicima svjetskih sila, međutim, te svjetske sile jako vode brigu o formi svoje nacije, o formi svoje države. Nažalost, korupcija je toliko nagrizla sustav Hrvatske države da je naprosto neučinkovitost, neoperativnost, nešto na što smo pomalo naučeni.
a to su greške koje ćemo, koje skupo plaćamo i koje ćemo nastaviti skupo plaćati ukoliko pod hitno se ne trgnemo i ne promijenimo taj smjer, odnosno ne promijenimo vladu, jer očito je da ova vlada nakon ovoliko godina nije u stanju reagirati operativno i suočiti se sa kriznim situacijama. Kako je zapravo Andrej Plenković o situaciji ovog uvršenja dovare, na medije su stavili pokušati to, bi se pričao o raspodu vlade, ne tiče se o ministrima? Gledajte, apsolutno valja uvažiti vanjske čimbenike koji se događaju i koji su realnost. Međutim, govorio sam i govorit ću i dalje. Pripreme za krizu, pripreme bilo koju krizu, bila ona prirodna katastrofa poput potresa, bila ona društveno izazvana poput financijskih ili energetskih ili ovih ratova, tu formu dižete u vremenima kada je mir, kada imate potrebnu stabilnost, kada radite potrebne reforme kako bi ojačali kapacitete i to radite naravno na način transparentnosti, na način da dajete šansu najboljima, poglavito na najodgovornijim funkcijama, a nikako ne preko članske ili partijske iskaznice kroz podobne, jer onda imate ovakvu situaciju i naravno kad dođe stani pani, vrlo jednostavno je promišljati, ako se nismo snašli uslijed potresa, kako bi se snašli onda da nam se puca uokolo glava. I to je jasno da je velika, zapravo najveća odgovornost aktualne vlade. Međutim, pozivam ponovno i vladu, ali prije svega i hrvatski narod da bude mudar, da puno pomnije, puno bolje bira, jer ukoliko pada na taj lijepi celofan, nažalost kad dođe do potrebe da se celofan pokaže, da se vidi sadržaj, naučili smo da nas tu čeka ništa drugo nego jedna trauma i jedna velika nula. Sramota, ništa drugo nego sramota, dakle dva čelna čovjeka u državi da licitiraju oko stanja pripravnosti u vojsci, to vam govori koliko zapravo prije svega sada od strane vlade, koliko je bitna samo promidžba i PR. Dakle, kako možeš licitirati sa povišenim stanjem pripravnosti svoje vojske, a da nisi povukao potrebne poteze, ispoštivao određene procedure i na kraju obavijestio predsjednika, odnosno konzultirao se na tu temu sa predsjednikom države koji je taj koji na kraju krajeva o tome i odlučuje i mora znati. Tako da, apsolutno vam je jasno da se radi o pukoj retorici, pukom bildanju mišića kroz javne nastupe, a sadržajno zapravo tu nema ničega. Koliko je hvala vam.